Ostavku nije dao, iako je krivnju priznao. Kriv sam. Jer sam formalno, normotehnički krivo ispunio imovinsku karticu. Pošto sam sve u životu stekao pošteno, nisam bio opterećen formom. A po drugoj strani, sadržajno ništa nisam nelegalno ili moralno sporno učinio. Kujundžić poručuje kako je sva njegova stečena imovina transparentna, stoga je na konferenciju za novinare došao u pratnji odvjetnika koji je obrazlagao kako je stekao svaku pojedinu spornu nekretninu. Spominju se nekretnina na Ravnicama, to je ova najaktualnija nekretnina koja je kupljena. Kao što vam je poznato i kao što je to ministar ranije komunicirao sredstvima kredita Privredne banke Zagreb, vlastitom ušteđevinom kao i pozajmicom. O istom je zaključen ugovor. Ministar zdravstva za sve nekretninske afere, kojemu se posljednjih dana pripisuju u medijima, krivi interesne skupine koje ne želi imenovati. O već viđenom modelu stvara se negativna percepcija o javnosti bez provjeravanja činjenica i saslušavanja druge strane. Po broju takozvanih skandala koji izlaze, razvidno je svakome da se radi o orkestriranome napadu, odnosno djelovanju interesnih skupina. Čak četvero ministara u vladi Andreja Plenkovića moralo je otići zbog problema s dokazivanjem podrijetla imovine. Ne mogu vjerovati da može doći do kontinuirano, to nije samo stvar gospodina Kujundžića, nego cijelog niza visokih i najviših dužnosnika Hrvatske države koji krivo ispunjavaju putne naloge, nego imovinske kartice. Ne? I to gle vraga nikad prema dolje, nego uvijek prema gore. Odnosno obrnuto, uvijek prema dolje, a nikad prema gore. Dakle, nisam vidio da je neko prijavio da ima više nego što ima. U vrhu vladajućeg HDZ-a za sad vlada šutnja. Odluku o tome ostaje li Milan Kujundžić i dalje ministar zdravstva, premijer Andrej Plenković donijet će sutra. Mirna Brekalo, Al Jazeera, Zagreb.